Za odbojkašice Posavine Brod sa završnicom prvenstva Slavonije i Baranje za kadetkinje službeno je završila ovogodišnja sezona. Djevojke koje su rođene 2001. godine mlađe igrale su za plasman od 5. do 8. mjesta. To u pravilu ne znači previše, ali piše se konačni poredak za ovu sezonu. Tako su na kraju kadetkinje Posavine Brod završile na 8. mjestu, nakon što su 2-0 prvo poražene od Belišća, a onda s istim rezultatom i od Đakova. Treba reći da bi situacija bila potpuno drugačija, da je trener Željko Milošević u ekipi imao Kristinu Tipuru, Vedranu Senjak, Petru Perković i Anabelu Bajerić. Pa nije baš biti peti ili osmi, sve jedno, ali ipak sticajem okolnosti smo došli sa jako, jako podmlađenom ekipom, faktički mlađe kadetskom ekipom, da su bile ove tri cure koje su trebale doći, što su bolesne, bio bi bolji otpor, barem rezultat možda bi bio i bolji. Mi smo njih sad tjerali ovih zadnjih 10-15 dana da dođu u dvoranu na trening, da to sklopimo, da se to završi i odradi cijelo prvenstvo. Eto što nam je najgore desilo, na kraju smo dobili te tri povrede, sad da li će se do jeseni oporaviti cure, to ćemo vidjeti. U prvoj utakmici kadetkinje Posavine Brod su 25-13 i 25-20 poražene od Belišća, dok su u susretu za 7. mjesto mlade Brođanke s 25-14 i 28-26 izgubile utakmicu od Đakova. Imale su djevojke trenera Miloševića protiv Đakovčanki i set loptu kako bi izborile barem treći set, ali u tome nisu uspjele. U izostanku svih igračica na parketu, tu su bile djevojčice koje su 2005. i 2006. godište, dok je na poziciji tehničara silom prilika morala igrati Nives Katinić. Pa da, ja sam igrala tehničara, što inače nije moja pozicija i bilo bi onak malo teško, ali sve se to dobro uklopilo. Falile su neke glavne igračice iz prve postave i to je onda zbog tog je rezultat ovakav kakav je. Izgubili smo dvije utakmice, protiv Đakova smo malo bolje igrale kad smo se uigrale. Skoro smo igrale treći set da dobijemo, ali tako je ispalo. I najvažnije je to da ova cijela postava koja je danas igrala da ostane na godinu i da napredujemo, da budemo što bolje. Najviše su pokazale kadetkinje Belišća, koje su prvo s 27-25 i 25-11 bile bolje od Đakova, a onda su za 5. mjesto odigrale neizvjesnu utakmicu protiv Vinkovaca. Prvi set je uvjerljivo sa 25-16 pripao Belišću, da bi u drugom Vinkovci uzvratili te ga dobili s istim rezultatom. Tako se s 1-1 ušlo u posljednji treći set, koji je na kraju nakon velike drame sa 16-14 otišao na stranu kadetkinja Belišća, dok su i Vinkovčanke imale meč loptu, ali ju nisu iskoristile. To nam se zapravo često događa. Općenito u ženskoj odbojci je to sve neprevidljivo, pa eto, tako i kod nas imamo često te padove i uspone i svašta, tako da. To zato što vjerojatno mislimo da ćemo lako i onda lako ćemo i eto, padne igra, ali eto, uspjeli smo se vratiti što je dobro i mislim da smo mogli bolje, ali imali smo i nekoliko ozljeda ove sezone, tako da s obzirom na sve mislim da je bilo dobro. Pa to je teško, sada već kraj sezone, njima se ne igra. I malo i sparno u dvorani, ali sparno u jednoj drugoj ekipi, a zato su tako igrali prvo ovi pa onda oni, tako da je to sad i realnost jednak, to je malo i sreća odlučivala. Sve u svemu nisam zadovoljan sa nastupom kadetkinja naših, jer mislim da smo po svemu među prve četiri ekipe, ali evo, na kraju šesti. Lako je i utakmica za 7. mjesto između Posavine Brod i Đakova mogla otići u posljednji treći set, ali se to nije dogodilo, budući su Đakovčanke došle do pobjede sa 2-0. Što se tiče, dakle, odbojkaškog kluba, Đakovo je gotov s današnjim turnirom, gdje smo svjesno doveli mlađu kadetsku ekipu da igra poredak od 5. do 8. mjesta. Evo, protiv Vinkovaca prvi set smo izgubili na razliku, odlično odigrali. I drugi set smo također izgubili protiv ekipe Posavina Brod, smo dobili oba seta, drugi na razliku, malo smo bili opušteni, mislili su cure da će ići lagano i od sutra selimo na terene u Pjesku. Za kadetsku postavu Posavine Brod, koja je nastupila na ovoj završnici za plasman, je pozitivno što niti jedna igračica nije izlazno 2001. godište. Naime, samo su dvije, i to Nives Katinić i Maja Poljac 2002. dok su sve ostale mlađe djevojke pred kojima je još puno sličnih utakmica.